Dobro večer i dobrodošli u Prime Time 2.3.8. Na k***u te nosam. Nećemo o američkoj inauguraciji jer je bila antiklimaktična. Ovaj Bernie na početku i svi mimovi nastali nakon toga jedino su spomena vrijedno. Biden je možda postao predsjednik SAD-a, ali Bernie je postao predsjednik svijeta. Kako bi trebalo biti? Imali smo i mi ovdje svojih mimova. Novinar Petar Vlahov s HRT-a je bio izrugivan zbog ovog omatanja divovskim šalom. Meni ovako to izgleda kao porod Petra Vlahova. Vidim u glavicu i samo još malo tiskanja. Čovjek je valjda htio i vizualno dočarat kako se u dnevnik javlja iz p***ke materine. Samo ne shvaćam kako ga se uopće razumjelo što priča od sve te vune u ustima. O moj Bože, ubili su ovo televizijsko javljanje, vi gadovi. I kad sam vas već spomenuo, vas gadove na vlasti, ministre što gledaju Prime Time, Borna vas je spektakularno našamarao zadnji put. Možete reći ljudima da ste završili Sorbornu. I bez brige, ja vas neću tako prosvjetljivati, nemam ja taj vokabular, ni opću kulturu, ni načitanost, ni govorništvo, ni poetičnost. Pa ako ste još tu i gledate nas, gadovi, možete učiniti nešto korisno za promjenu. Trebam jedan klip za šlagvort. Stranački joj kolega i državni tajnik pred osnovnom školom koja godinama čeka obnovu. Kao i mnoge druge, ali su umjesto toga dobile privremene tunele za sigurni prolaz djece na putu do škole. Nema druge opcije, to je jedina sigurnost građanima da im nešto neće pasti na glavu. Zato što se propustio ovaj cijeli period više mjeseci nešto napraviti. Skele pred opasnim zgradama tražile su inicijative roditelja, ali sada idu dalje u svojim zahtjevima, jer poručuju one nisu trajno rješenje. Već su to sanacija i obnova. Sve te ulice koje su na točkama kretanja naše djece prema svim tim školama, tiču se Šiljer, dijela Donjeg grada, doistinu se razmisli o tome da se što prije zapravo krene u nekakvu obnovu s obzirom da će zaštitne skele i nasvjećnice biti samo nekakvo trenutno rješenje koje ne može i ne smije zapravo ostati dugoročno. Ministar danas bez puno komentara o obnovi, sanaciji, vježbama i tunelima. Samo lijepe želje. Ja se nadam da će biti dobro. Nadam se isto tako da će ova epidemiološka situacija se zadržati i idemo vidjeti kad mogu djeca opet natrag u školu. A to će sve ovisiti, kao što znate, o tome kakav će biti daljnji razvoj. E, ovaj vaš kolega gad, Fuchs, što se ono prošli tjedan smijao ne nabavci seizmografa koje nije nabavio prije 10 godina kad je bio ministar istog ovog resora kao i danas zaduženog za nabavku tih stvari. E pa vidim da ga ugroza ove manje djece previše ne uzrujava. Možda ga i sve skupa i nasmijava, ali čovjek ima masku pa ne znamo. Uglavnom, ako mu možete skrenuti pozornost na još nešto što ga neće uznemiriti previše, ali bi ga mogla nasmijati. Naime, jedan naš gledatelj, vjeran poput Tča, a kojeg običavam zvati Pipi, mlad je student agronomije i pomalo je u smrtnom strahu što na fakultet mora dolaziti i polagati ispite i kolokvije, a zgrada je dobila crvenu naljepnicu. Da mi dočara kako to izgleda, poslao mi nekoliko fotografija, pa molim Jana da ih izvrti u full screenu. Mi jesmo blesava emisija, ali evo ozbiljno apeliram oko ovoga, ako je moguće nešto poduzeti. Ako ne, eto, nadam se da smo bar blesavog ministra Fuchsa dobro nasmijali ovim fotkama potencijalne pogibelje studenata i profesora agronomije. Ono što je mene nasmijalo ovih dana je sljedeće. U suradnji sa slovenskom vladom pak stiglo je 8 stambenih kontejnera i kućica. Jedna i obitelji Brkanac u taborište. I dok je slovenski ministar vanjskih poslova rješavao stambeno pitanje za nekoliko obitelji, hrvatski kolega rješavao je jezične barijere. Vi imate tudi živino, zato niste hvala za pustinu. Imate blago, to je kod mame je to. Ministar mu pražu koliko časa bo to trajalo, koliko časa? Da, koliko bi bilo to traje. Mi to ne možemo. E, moj Slovenac, našao si crkvu u kojoj ćeš se moliti. Ti pričaš slovenski ministru Radmanu, računajući dosta optimistično da je čovjek ipak ministar i nije kompletna budaletina. Ti sigurno barata slovenskim i hrvatskim jezikom, pa će prevesti ljudima. Po izgubljenim licima ovih stradalnika rekao bih da se tvoja poruka izgubila u prijevodu. Trebalo je dovesti i prevoditelja za Gordan Grlić Radmanovski koji bi onda
prevaju to na hrvatski. Nažalost, katedra Gordan Grlić Radmanistike još nije uspostavljena na Filozofskom fakultetu. Ali zato proizvodnja akademske snobistike ne izostaje. Će li se ta akcija počasnog cijepljenja nastaviti na razini načelnika općina, općinskih vijećnika i članova mjesnog odbora? Zastupnice Selak Raspudić, ovo je neki danas dan čitanja zastupničkih pitanja u Saboru, ali dobro. A uvaženi magister Plenkoviću, da vi čitate koliko sam ja čitala i vi biste postali doktor znanosti, a ne tek magistar. Još vam nije kasno. Nastavite. Joj, u kontekstu doktorata doktorice Selak Raspudić kod mentora i štetočine doktora Ante Čovića, možda ne samo da je bolje ostati magistar, nesvršeni student, propast u srednjoj strojobravarskoj školi, manje čitat, možda je bolje ni ne naučit čitat. Više je dostojanstva u tome da si nepismeni seljak nego biti doktorica Selak kod doktora Čovića. Imao je HDZ doktora na čelu, doktora Tuđmana i doktora Sanadera. Ne znamo samo čiji doktorat je bio lažniji, ali evo doktor Ivo Sanader poslao otvoreno pismo hrvatskoj javnosti u kojem upozorava da aktualno vodstvo HDZ-a kriminalizira HDZ kada kaže da ovaj HDZ i onaj njegov HDZ nisu ista stvar. Jer po Ivi Sanaderu sve to isti HDZ, jedan jedini nedjeljivi, a taj HDZ je nevin. Iako u istom pismu kaže da sadašnja vlast utječe na Sanaderov sudski proces, što ipak znači da je današnji HDZ korumpiran jer utječe na sudski proces, ali kako je riječ o istom HDZ-u, a ne današnjem i nekadašnjem, jer te podjele nema po Ivi Sanaderu, to znači da je ta stranka onda ipak korumpirana cijelo vrijeme, ako je riječ o jednoj te istoj stranci. A ako je ipak riječ o dvije različite stranke, onda je kao u onom vicu kad Mujo z**a Hasu oko dva psa koja ima. Pa kad ga za desnog pita čiji je, a Mujo kaže on je moj. A lijevi, a i on je moj. E tako i HDZ. Jel korumpiran ovaj Sanader o HDZ? Jeste korumpiran je. A ovaj Plenkovićev, a i on je korumpiran. I to toliko korumpiran da sve nije stalo u sat vremena prošle borbene emisije. Naravno, naći se i neki gradonačelnik ovdje kao gradonačelnik, recimo Požege, koji pokazuje da se HDZ ponaša uvijek isto, kriminalno. To ćemo staviti za sljedeći put. Pa mogo si još pola sata u Puljašiću, samo ko jebe na Slavonce, jel? Ajde, sad ćemo to riješiti onako lokal patriotski. Uputstva su bila jasna, neposlušnost očita, a najveći grijeh je, čini se, odbiti učlanjenje u HDZ. Rekao sam svoj stav koji neće ostati, koji se neće promijeniti. Neću te nagovarat ništa se priči. Da. Ovi svi koji se spomenu će dobiti upite. Da radi poslovne, što je izgleda načina kak je bilo. Dobro. Rećemo da ovo nisi za. Znači još šta tu uzove, još njih poslata se moguće ko šta hoće gdje hoće. Hoćeš radi poslovom, ne želiš slušati, upade zve da se ne želiš učlaniti. E to je to. Ovaj razgovor s kojim je upoznati USKOK je prema pisanju portala Telegram snimio sam Josip Vitez, nakon što su ga vlasnici dvije požeške tvrtke obavijestili kako se sprema velika prijevara u poslu vrijednom oko 3 milijuna kuna, kojeg je trebala voditi gradska tvrtka Komunalac, te kako će gradonačelnik zahtijevati da poslove dobiju isključivo njima poznate i prijateljske tvrtke, njih 7. Upozoravalo ga se i da je politički namješten, te da o tome mora voditi računa. Institucije Drage Hedla opet odrađuju posao državnog odvjetništva, USKOK-a i policije u Slavoniji. Doslovno da nema novinara Drage Hedla, Slavonija bi bila kompletno deinstitucionalizirani divlji zapad. Ovako nas samo on dijeli od revolveraških obračuna na slavonskim ulicama. 9 jebenih mjeseci USKOK posjeduje USB stick, pardon, to se po hrvatskom kaže pamtidbeni prutić. 9 jebenih mjeseci USKOK posjeduje pamtidbeni prutić sa snimkama razgovora požeškog gradonačelnika i njegovog zamjenika sa šefom Komunalca, kojeg se pritišće da namjesti natječaje i učlani se udruženi zločinački poduhvat HDZ. Za tih 9 mjeseci jednom su saslušali šefa Komunalca, koji je u međuvremenu ostao bez posla zbog ovog neposluha. Za to vrijeme slavonskom Lex Lutoru išlo je puno bolje. Ovo nije prva afera požeškog gradonačelnika. Puljašić ima i optužnicu za subvencijsku prijevaru tešku 1 milijun kuna, te se od ranije vuku repovi nezakonitih zapošljavanja. No uoči posljednjih parlamentarnih izbora, Andrej Plenković ga je ipak stavio na listu HDZ-a, pa je Puljašić postao saborski zastupnik.
U kakvom je stanju u tom trenutku bio famozni premijerov radar za brzo otkrivanje nečasnih namjera, iz vlade još nisu komentirali. Ma prekrasno, šef komunalca koji se bori protiv korupcije ostane bez posla, a gradonačelnik Požege koji je već upleten u korupciju, a dodatnu korupciju mu USKOK ne istražuje, e taj dobije proširenje portfelja djelatnosti i položaja s mjestom saborskog zastupnika na kojem ga i cijepe sa saborskim imunitetom. A Plenkovićevi radari vidimo rasturaju. Kakav njegov radar, takav HDZ-ov kadar. Da nam se da i one policijske radare rade od sličnog materijala. Srećom po moju propalu slavu, one institucije Drage Hedla rade svoj posao. I to tako dobro da kolega Pehar treba blokić da nabroji sve afere razotkrivene u Požegi u zadnje vrijeme. Čisto za primjer i da ja ne dužim, čim smo došli ovdje jutros u Požegu, samo kad se krenu nabrajati sve te stvari, i to je samo kažem dio stvari, ja sam ih čak morao zapisati čisto da ne bi pogriješio. Gradonačelniku se već sudi za subvencijsku prevaru vezano za obnovu jedne škole. Župan Alojz Tomazić izbačen iz HDZ-a, ali i dalje župan i osuđen je za nasilje u obitelji. Franjo Lucić na prvostupanjskom sudu je osuđen za pokušaj podmićivanja novinara Drage Hedla. Bivši predsjednik gradskog vijeća izbačen iz stranke zbog nasilja u obitelji, to jest nasilja nad djetetom, pa su nam onda, kažu, ovdje u Požegi ga instalirali u grad na izmišljeno radno mjesto, a predsjednik foruma mladih HDZ-a ovdje u Požegi jednom prilikom pijan vrijeđao policajca. Čuli ste sada od kolege Pehara i taksativno koliko HDZ nije korumpiran. I to samo u Požegi. A gdje je da sad razmišljamo o cijeloj Hrvatskoj? Nekorumpirani HDZ baš kako i dr. Ivo Sanader zajamčio u onoj svojoj jamstvenoj kartici. Pa gdje su ti HDZ-ovi lopovi? Zašto nisu u zatvoru? Pa ne je valjda da ih nema. Pa gdje su? Pa tu negdje. Od Požege do Županje, sve do Vukovara i onda skroz do Dubrovnika. Ali da se vratimo do Požege. Što je gospodin Josip Vitez časno napravio, osim što je snimio dvojicu HDZ Smradova? Josip Vitez htio je posao direktora komunalca raditi pošteno, ali gradonačelnik Požege i zamjenik imali su druge planove. Zato ih je i snimio prije godinu dana. Snimke jesu autentične, to mogu potvrditi, a gospodin gradonačelnik i dogradonačelnik maksimalno su koristili svoj položaj moći da utječu na mene kako bih proveo određene postupke na netransparentan način. Tražili su od njega da pozove tvrtke koje oni žele kako bi radile energetsku obnovu zgrada. Ona to nije pristao, pa je građanima Požege s poštenim poslom uštedio pola milijuna kuna. Na pitanje zašto je snimao razgovor, kaže: Jednome netko mora reći ne možemo više tako. Uštedio je stanovnicima Požege pola milijuna kuna na fasadama. Rekao je ne prijetnjama i ucjenama. Dojavio malverzacije nadležnim institucijama, a sve što je zato dobio je da je izgubio posao. Gadovima će izmisliti fiktivni posao da ih uhljebe, ali poštenog i sposobnog čovjeka će izbaciti na cestu. Nekad vjerujem da ljude oblikuju njihova imena ili prezimena. Ja sam Domagoj, najgori sam knez Hrvata i najbolji knez Jugoslavena. Ovaj Josip je vitez. Ozbiljno je čovjek shvatio svoje prezime. Ubio je Aždaju. Kako to premijerovi radari ne rade za ovakve ljude, pa da su oni naši šefovi gradskih poduzeća, gradonačelnici, saborski zastupnici i bivši premijeri, a ne nezaposleni ljudi? Kao i predsjednik županijskog HDZ-a Željko Glavić, koji se danas sastao s premijerom, a koji je brzo donio odluku što s inkriminiranim gradonačelnikom. Gradonačelnik Požege je podnio ostavku na svoj mandat u Hrvatskom saboru i to nakon što sam se ja upoznao sa svim ovim novim elementima o kojima nažalost nismo imali saznanja, bez obzira na jako istančane radare, tko što radi, ako ovako nešto ne možete znati ako vam neko to ne kaže, tako da idem prije vašeg eventualnog pitanja. A što se toga tiče, mi podržavamo sve nadležne institucije do kraja to rasvijetle. Ako se utvrdi nekakva odgovornost, onaj koji odgovara, neka odgovara. Slabi neki radari, moj Plenkiša. Slabi skoro kao i tvoje institucije na koje se pozivaš da rade svoj posao. Ako su 9 mjeseci imali taj snimak i dopustili da Puljašić mirno i bezbrižno šeća zemljom, čak štoviše bude jedan od udarnika za Sabor u kampanji koju se nazvao Sigurna Hrvatska. Sa kako je to Sigurna Hrvatska sigurna s takvima kao gradonačelnicima, s takvima u Saboru i s takvim nedodirljivima za organe progona? Kako smo mi to Sigurna Hrvatska?
ili je ta tvoja sigurna Hrvatska kao jamstvena kartica Ive Sanadera? Ima li ikakve sigurnosti u sigurnoj Hrvatskoj za junaka ove priče Josipa Viteza? Ha, Andrej. Josip Vitez od prošlog mjeseca nema posao. A ipak pozivam sve ljude da postupe na način kao ja. Premda će to možda značiti da će izgubiti posao. Premda će to možda značiti da će teže naći neki normalni posao. Jednostavno je vrijeme da se neke stvari pokrenu i promijene. Josip se nada da će poštenje prevladati. Ako se to ne dogodi, boji se da će i on, kao i mnogi drugi, put Njemačke. Vaše poštenje, gospodine Vitez, zaslužuje svako divljenje. U državi gdje smo svi gotovo odustali, postali cinici i smijemo se ljudima poput vas i smatramo vas idealističkim budalama što su se trebale pobrinuti za sebe, baš ste kao onaj biblijski glas što viče u pustinji. I volio bi da krivci odgovaraju za ovo i budu adekvatno kažnjeni, a da vas država odlikuje i upogoni vaše poštenje za njezino, onda i naše dobro. Dakako, optimizam je nešto što već dulje vremena odumire u meni, a cinizam je dobrano metastazirao, pa me poslušajte i ponavljajte za mnom. Ich heiße Josip Vitez, ich lebe in Požega, ich brauchte ein Anstellung. Mislim da je to nekako izvjesnije, gospodine Vitez. Dovoljno mi baciti pogled na to kako nam dobro kreće obnova potresom razorene Sisačko-moslavačke županije. Država se za sad snašla i nabavila 706 kontejnera i kućica. Zahtjeva je više od 2200. Prije 12 dana na sajmištu u Petrinji krenule su pripreme za izgradnju kontejnerskog naselja, a izgleda kao da se nije napravilo ništa. Svi radimo. Sad je zapelo, ja sam u ovom trenutku, neću reći kriva adresa, ali u svakom slučaju daću sve od sebe da dođemo do informacije, da znamo, jer smo obećali da će to biti gotovo za mjesec dana. Znači, da ne bi bilo obećanje ludom radovanju. Joj ljudi, pa što pričate? Pa tu je kamp! Samo ga ne vidite! Izgleda Hrvatska vojska posjeduje američku stealth tehnologiju s kojom izgradila ovaj nevidljivi kamp. Bravo za vojsku, bravo za ministra obrane Banožića i hvala našim saveznicima SAD-u što su podijelili ovu sofisticiranu tehnologiju s nama. Sad još kad bi samo svi ovi bez krova nad glavom mogli nekako isto tako nestat. Jer evo, već su svađe počele. Hoće li građani Siska sami morati pokriti 20% troškova obnove nakon potresa i to jedini u svojoj županiji? Nakon što je zbog toga gradonačelnica Siska Ikić Baniček jučer prozvala vladu da Sišćane pretvara u građane drugog reda, iz HDZ-a su optužili da politizira i ustvrdili kako će se zakon dodatno popravljati i nakon što je predstavljen na vladi. Dapače, poručuju kako je prijedlog koji je došao iz SDP-a gori za stanovnike tog područja, jer ih, misle u HDZ-u, izjednačuje sve sa situacijom u Zagrebu. Nisu međutim rekli kako će točno popraviti zakon, dok ministar Horvat i dalje inzistira na dohodovnom cenzusu. Grad Sisak nema potrebu niti će morati i jednu kunu platiti u obnovi. To što neko komentira medijske napise je jedno. Ja sam jučer poručio gradonačelnici neka uzme zakon i neka pročita zakon. Ako joj zakon nije transparentno jasan, ja ću joj ga pojasniti kao što to činim svima koji su pokazali bilo kakav interes da nešto o zakonu znaju. Ona nikakav interes pokazala nije i ono što sam jučer imao prilike čuti izlazi iz van konteksta zakona. Zakon veli sljedeće. Prekinit ću ga jer je ministar smorvat, a i jer mi je konačno sinulo na kog me podsjeća. Podsjeća me na Georgea Costanzu iz Seinfelda. Ono, svaki put kad ga novinari nešto pitaju, sam je napet, glasan, u movingu, ljutit, odrešit, trudben, zabrinut, odlučan, zamišljen, nairitiran. Strahovito voli odaslat dojam čovjeka koji se ubija od posla. I upravo smo ga prekinuli u ubijanju od posla. A ne radi ništa. Kao George Costanza. I ti lakrdijaši iz HDZ-a, Kremeri, kad su već zakuhali cijelu situaciju s izuzećem Siska, došli su onda i sa spasonosnim amandmanom. To najviše volim kad rade. Nešto zakuhaju, a onda dođu kao spasitelji. Kako se je uopće moglo to dogoditi? Ako Sisak strši u županiji kao nadprosječno razvijen grad, to ne znači da je on uistinu i razvijen, nego da je oko njega toliko perverzno siromašan kraj da se Sisak propao bez željezare, rafinerije i tko zna koliko još firmi, čini kao nadprosječno razvijen. I kao da Costanza i Kremer nisu bili dosta, ovaj amandman odlučila je neprimjereno proslaviti i Eleni Seinfelda, to jest
Kristina Ikić-Baniček, koja je polijepila nekoliko desetaka jumbo plakata na kojima hvali svoj uspjeh da je Sisak ušao u 100% obnove. Ok, izbori su uskoro, ali nadao sam se da je bar iz svojeg džepa platila, no nije. Na račun grada je sve. Grada stradalog u potresu. Jumbo plakati samo hvale. Pa bravo Elaine. E sad, ne bi ovo bila dobra epizoda Seinfelda da nam se ne priključi i glavni nemezis. Hello, Žiniću. Gdje smo stali s tobom? Borna je rekao da si živio za džabe u kući koju ti je država ustupila na korištenje. Nije tvoja, ali si je naveo u imovinskoj kartici kao svoju. I sam iznenađen kako ona već nije tvoja, jer ti si branitelj. Iznevjerili smo te, Ivo Žiniću. Dakako, ovo je bio tek početak raspetljavanja klupka. Do kraja tjedna Ivo Žinić postaće najveća žrtva razornog potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji. Nitko zapravo nije imao toliko toga, nitko nije izgubio toliko toga. Posao, nekretnine, položaj. No, idemo nekim redoslijedom. Župan Sisačko-moslavački morat će institucijama i vodstvu stranke objasniti kako to da već 25 godina živi u kući za koju je najam nekoliko godina plaćao 100 kuna, nakon toga 0 kuna. Zakon se nekoliko puta mijenjao zbog čega župan 25 godina nije riješio svoje stambeno pitanje, no ostaje nejasno zašto posljednjih 14 mjeseci njegova županija nije odgovorila Uredu za stambeno zbrinjavanje ima li on pravo na to. Draga Bajs radila je 30 godina u pamučnoj predionici u Glini od koje je i dobila stan. Za vrijeme Oluje odlazi, ali se vraća u Glinu 2004. i traži stambeno zbrinjavanje. I nikako stana dobiti, obraćala sam se, podnosila zahtjeve, vadila papire, nemam, te nema bodova, nemam, sama sam, te nema stanova, te ovo, te ono, ja nikako da dobijem stan, da me negdje se smjesti. Te nema ovo, te nema ono, te nema HDZ-ove iskaznice, pa ne možemo tako, gospođo, da razgovaramo. Gdje vam je iskaznica, gospođo, ne možemo ovako dalje. Nema iskaznice, nema stana, nema kuće, nema obnove, nema posla, nema ničega. Gdje vi živite? Što mislite, kakva je ovo zemlja? Pa ne može to tako, nego ovako. HDZ-ov župan Ivo Žinić svo to vrijeme živi u kući u Glini. Najamninu je plaćao od 99. do 2008. 100 kuna, a nakon 2008. 0 kuna. Nakon oslobođenja Gline vratili smo se u grad i dobili smo na privremeno korištenje napuštenu kuću u koju smo se uselili odmah nakon vojno-redarstvene operacije Oluja u kolovozu 1995. godine. Vlada Republike Hrvatske 2005. donosi uredbu o darovanju kuće ili stana hrvatskim braniteljima. Tada kao hrvatski branitelj podnosim zahtjev za darovanje navedene kuće koji do danas nije riješen. Ščula baba! Hrvatski branitelj, sirotinja, beskućnik, kao prognanik se useljava u državnu kuću, podnosi zahtjeve i oni mu kuću ne daju, a on strpljiv, ne plaća najamninu i čeka i ne prigovara. Pa nije on krv proljevo za ovu zemlju da sad traži kruha preko pogače. Iako je Žinić požurio upisati kuću u imovinsku karticu kao da je njegova, već 14 mjeseci Ured za stambeno zbrinjavanje čeka očitovanje županije na čijem je čelu Žinić, ima li Žinić pravo na kuću. Točno je da su uredi državne uprave od 1. siječnja 2020. pripojeni županijama i sada imaju u nadležnosti izdavanje rješenja o stambenom zbrinjavanju pa i rješavanje predmetnog slučaja. Vjerujem da će službe svoj posao odraditi potpuno korektno sukladno svim važećim propisima i zakonskoj regulativi. Eto što je pošten čovjek. Upiše u imovinsku karticu nešto što nije njegovo, a zatim podnosi zahtjeve da to ipak bude njegovo, no kako je on taj koji odlučuje o tome, on pošteno čeka i neće sam sebi kuću dodijeliti. Mada je svojata u imovinskoj kartici, ali tamo i onako možeš pisati što hoćeš. Pitaj samo tucet smijenjenih ministara. A ovo će sve razjasniti. Ovu državnu kuću u Glini u imovinskoj kartici naveo je kao vlastitu, a zatajio suvlasništvo u obiteljskoj u Marinbrodu koji je imao 2016. Ja sam u kuću u kojoj se sada nalazim ušao kao i svi drugi beskućnici, prognanici, dakle i dobio na korištenje. Zbog čega u imovinskoj kartici ste naveli da je u vašem vlasništvu ako nije cijela priča oko darovnog ugovora riješena? Ja se nadam da ste vi razumjeli ili možda da preko maske niste razumjeli, odgovorio sam na ta pitanja. Odgovorio je čovjek, bio je prognanik i beskućnik.
I dala mu je država kuću jednog Srbina na korištenje. I otkupila je od tog Srbina i ovaj nastavio tamo živjet, moleći da mu je daju sad kad je državna, a ne Srbinova. A on je to upisao u imovinsku karticu kao da je njegovo. Jer je vjerovao da će tako biti. I dok je on živio tamo u toj kući, prijavio je prebivalište na ovu veliku ciglenu kuću bez fasade. Prijavio se on i još 14 Žinića. Svi su se tu prijavili. A zašto? Pa zato što su imali pravo na obnovu. Pa što ih više bude prijavljeno, to imaju pravo na više kvadrata u obnovi. I tako je njih 14 dobilo 175 kvadrata samo u prizemlju kuće. A kuća je katnica, znači duplo. Kamo sreće da je Bruketa dopustio, pa mogli su i njegovog Žinića tu prijaviti, zaokružiti na 15 Žinića, pa bi bio još koji kvadrat više. Ali nema veze. Znači, dvije kuće, jednu prijavljuje, nije njegova, drugu ne prijavljuje, je njegova. U prvoj ne bi smio biti, jer ima drugu, a ako ne živi u toj drugoj, a prijavio se, morao bi državi vratiti novac od obnove. Što kaže poglavništvo HDZ-a? Gospodin Žinić je bio na sastanku, tražili smo ga, to jest ja sam ga tražio da pojasni sve ove navode koje se i okolnosti vezane za njega. On nam je pojasnio kako to izgleda iz njegovog kuta od 95. do danas, s obzirom na sve informacije koje kolaju, zatražili smo od svih nadležnih tijela također informacije i stavove kako bismo u sljedećih nekoliko dana mogli zauzeti politički stav. U ovom trenutku ima previše nekih detalja za koje nismo do kraja sigurni, kad to pouzdano budemo znali, onda ćemo dalje o toj temi raspravljati. Je li on od vama teret u ovom trenutku? Rekao sam vam sada, kad ovo je kao i ono pitanje obnova, jel? Dakle, imali smo histeriju medijsku da su otprilike valjda sve kuće koje je razorio potres 6,2 bile baš kuće koje su obnavljane u obnovi, sad malo pomalo kako idu nove informacije shvaćamo da je puno manji broj takvih objekata i zgrada, pa temeljem, ako želite i samo tog iskustva, provjerit ćemo sve ove navode. Histerija medijska! Svi ste vi histerični, svi vi. Ne ja koji sam okružen beskičmenjacima, ulizicama, nesposobnjakovićima, kleptomanima, lažljivcima i sociopatima. Histerizirate, vidite stvari kojih nema. Što je istina? Ja recimo uporno vidim onog Franju tamo iza Plenkovića kako je smrknut i nezadovoljan, ko da su mu javili da neće ostvariti svoju ideju o Banovini Hrvatskoj, pardon, Baniji Hrvatskoj. Zašto je ljut Franjo? Današnje aktualno prije podne, koje je dobrim dijelom onda postalo i poslije podne, bilo je u fokusu već opće poznatih tema koje proizlaze dijelom iz potresa, dijelom iz korona krize, a dijelom iz korupcijskih afera u kojima su se našli neki od HDZ-ovaca, prije svega saborski zastupnik Puljošić, inače gradonačelnik grada Požege. Čuli smo tako danas od premijera da se definitivno raspušta i gradski HDZ. To te muči, Franjo, što se zbog malo korupcije raspuštaju gradske organizacije. Ma bez brige, u Požegi je i muški i ženski zatvor, pa bude HDZ brzo složio novi ogranak kod starih kriminalaca. Mogu i na najmu prostorija stranke uštediti, svi su već u zatvoru, skućeni su. A što će biti dalje s našim županom Žinićem? Hoće li opet postati sirotinja, beskućnik i prognanik kad ga izbace iz ove državne kuće, a obitelj mu posjeduje još 3 kuće? Ili će uspjeti nekako spasiti i tu četvrtu kuću? Otvorilo se i pitanje financijskih sankcija. Ured za stambeno zbrinjavanje izvijestio nas je da Ivo Žinić ima pravo na stambeno zbrinjavanje ako vrati iznos sredstava utrošenih u obnovu. Budući da je gospodin Žinić sudjelovao u obnovi kuće u Marinbrodu kao član obitelji korisnika prava na obnovu njegovog oca, uvjet za ostvarenje prava na stambeno zbrinjavanje u kući na adresi Runjaninova 7 je i da vrati u državni proračun iznos koji je ostvario u obnovi zajedno s članovima svoje obitelji. To su kolege Panđić i Mahmutović iz 24 sata izračunali da je sa zateznim kamatama 380.000 kuna. Toliko bi Žinić morao platiti da zadrži ovu kuću u kojoj besplatno živi već 12 godina, a prije toga je plaćao simboličnu najamninu. I tih 380.000 kuna nije mal novac, osobito kad znaš da ćeš ostati bez posla. U HDZ-u su prelomili. Još jednom mandatu župana Ivo Žinić ne može se nadati. Jer smatramo da ovim okolnostima bi dani ostanak njega na čelu županijske organizacije predstavljao teret HDZ-u oči lokalnih izbora. Neće biti kandidat na lokalnim izborima, a povlači se i sa stranačke pozicije predsjednika Sisačko-Moslavačkog HDZ-a. No dok god se za njega ne zainteresiraju istražitelji, HDZ mu članstvo neće dirati. Protiv gospodina Žinića se ne provode nikakve izvide i nikakve istrage.
ovo što se njemu događa je opterećenje i za njega i za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Stranka je učinila sve što je mogla, danas uvjeravali i ministri. Sa strane stranke, dakle, je učinjeno sve, a što se tiče zakonske regulative koja definira pozicije župana, lokalnih dužnosnika i državnih dužnosnika, regulativa je takva kakva je. Premijer objašnjavao da do njega informacije o Žiniću nisu dolazile, iako je oporba prije godinu i pol dva ministarstva pitala koristi li Žinić stan u Zagrebu. Pa ja sam doznao jučer da je postojalo uopće to pitanje. Je li mi? Da, moguće da neko ne treba odgovoriti na njega. Očito je bio neki propust. Ha, očito je bio neki propust! Propust od 27 godina! Jer prljavi i pokvareni Žinić ne samo da nije bio jadna sirotinja kako je sebe poistovjećivao s ljudima koji su u potresu ostali bez svega, čak je i kao prognanik prošao bolje od svih drugih. Prognanički stan koji je koristio u zagrebačkom Boroviju odlučio zadržati sve do današnjih dana. Država ga je bezuspješno pokušavala deložirati, preuzeti stan, ali ne da se Žinić od tamo. Da ga novinari ne nađu, genijalno je prelijepio svoje prezime na portafonu i kao kakav beskućnik sa stanom u Zagrebu, uzeo je prvo onu državnu kuću u Glini za jednog Mažuranića mjesečno, a u isto vrijeme se skrdom Žinića prijavio na lokaciji kuće srušene u ratu, da bi mu država sagradila novu kuću s kvadraturom pola rukometnog igrališta. U isto vrijeme traži da mu se kuća u Glini pokloni, a i stana u Zagrebu ne iseli, nego da mu se omogući otkup tog stana u kojem je onako već 26 godina predugo i ne da se istjera to tamo. Koji je tvoj problem, Žiniću? Jesi ti kao onaj zmaj Smaug iz Hobita, ali umjesto zlata skupljaš nekretnine na hrpu? I ako si zmaj, kako to da se za sve ove godine što skupljaš i muljaš nije nikad pojavio neki Josip Vitez da ti stane na kraj? Bio je to potreban kataklizmički događaj i juriš novinara na zmaja da se pohlepno još da i stane na kraj? Gospodine Žiniću, kako komentirate ovo naše sinoćne otkriće da još uvijek koristite stan na zagrebačkom Boroviju od 94. godine? Evo, prije svega reći ću da sam je hrvatski dragovoljac, časti hrvatske vojske, bojnik koji je oslobađao ovaj kraj, ovu Glinu i došao ovdje, dakle, na Banovinu i niti jednu nekretninu, ne ovu koju vi govorite, nego i ovu kuću u kojoj sada živimo, a i u stanu nisam ušao nelegalno. Dakle, sve ove nekretnine dobio sam na korištenje i uredno, dakle, za sve posjedujem određenu dokumentaciju. Žiniću, Žiniću, pa ti si genije. Pa tako se otvara odgovor na pitanje o muljažama. Ja sam hrvatski branitelj, dragovoljac, časnik, bojnik koji je oslobađao ovaj kraj. Od čeg si ga oslobađao? Ha? Od viška nekretnina? Jel taj braniteljski staž obrana od svega? Kao onaj južnoafrički negativac iz smrtonosnog oružja 2. Diplomatski imunitet! Ali ne može to tako funkcionirati. Ne možete raditi zlodjela po ovoj državi, ispoljavati samovolju, ponašati se kao osvajači ove države, a ne njezini branitelji. Ovo mora prestati. I ne može to na sudovima ove države i sudovima javnosti biti nekakva olakotna okolnost. To treba biti otegotna okolnost. Ti sebe lupežu zoveš časnikom. U korijenu te riječi je riječ čast. Kako je išta od ovoga što smo večeras vidjeli i čuli? Kako je išta od toga časno? Ljudi poput Žinića ne samo da trebaju ostati bez svih nezasluženih povlastica, trebaju ostati bez zasluženih. Trebaju izgubiti statuse branitelja, dragovoljaca i časnika hrvatske vojske. Ne može to biti stvar koju se zasluži, a onda je se zlorabi i prostituira na najodvratnije moguće načine. Da bi to nešto vrijedilo u očima sugrađana, to ne može biti smokvin list kojim će se pokrivati gola korupcija, profiterstvo i kriminalne radnje svih boja i oblika. To mora biti nešto što se ovakvim ponašanjem može izgubiti, inače je bezvrijedno. Tu bezvrijednost osjećaju svi oni pošteni ljudi koji nikad nisu mahali svojim braniteljskim statusom i gubitnici su ovog našeg imovinskog rata. Ti ljudi osjećaju nešto za što je Žinić zakinut. Pitanje, gospodine Žiniću, je li vas sram? Je li vas sram što iznosite laži i ostale stvari? Apsolutno, nije, jer nisam iznio ni jednu jedinu laž. Sve što govorite, evo, hvala vam lijepa. Koristite dvije državne nekretnine i imate vlastite. Niste mi odgovorili, je li vas sram? Je li vas sram? Ne. Je li pa vas? Nije, da, hvala. Je li vas sram, gospodine Žiniću? Eto, sad vidimo da je čovjek i vojni invalid ostao nakon rata.
Valjda je nekakva četnička granata raznila dio njegovog mozga zadužen za elementarni sram. Ali evo Žiniću, kad si već na odlasku, da i tebe ispratimo s pjesmom koja se već izlizala u ovoj emisiji, ali što da čovjek radi kad vi iz HDZ-a uporno jedne te iste stvari muljate? Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovjek neki što mi uze sve. Skitnice, čekajte me, ja nemam te. Dok neki branitelji poput Žinića vole iskamčiti što se iskamčiti da od države, nekima je opet hobi crnokošuljašice i provocirat predsjednika Republike Hrvatske koji je došao u Zadar na komemoraciju za poginule u akciji Gusar. A baš je to jutro ustao na ljevičarsku nogu. Ovo nije prvi put da je Milanović napustio događaje na kojem su se pojavili gosti s kontroverznim obilježjima. Lani je otišao s obilježavanja 25. godišnjice operacije Bljesak zbog natpisa Za dom spremni na majicama dvojice sudionika. Isti slučaj danas i u Zadru. Predsjednik Republike Zoran Milanović došao je u Zadar na obilježavanje 28. obljetnice vojno-redarstvene operacije Maslenica 93. I nakon što je opaženo kako se među sudionicima svečanosti nalaze i osobe koje nose ustaška obilježja i pozdrav, nazvao je i upozorio predsjednika vlade kako je to neprihvatljivo. Budući da je nakon toga utvrđeno kako i u službenom protokolu obilježavanja sudjeluju osobe koje na sebi imaju ustaška obilježja i pozdrav, predsjednik Republike otkazao je sudjelovanje u programu. Kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga izdao je zapovjed načelniku glavnog stožera admiralu Robertu Hranju i svim vojnim zapovjednicima koji su sudjelovali u protokolu da postupe na isti način. Predsjednik sukladno svojim zakonskim ovlastima ima mogućnost izdati zapovjed načelniku glavnog stožera i to je sada upotrijebio to pravo. Aha, to niste očekivali, ha ustaše, da netko uzmakne pred vama. Obično ste vi ti koji bježite. I da, znam, sad je odjednom uvrijedljivo reći kosovcima da su ustaše. Možda neki od njih i nisu, u srcu, ali ideja koja ih je stvorila na početku 90-ih, ikonografija, ideologija, frazeologija, je ustaška. I sad se svi prave ludi, osim Ante Prkačina koji nema problema s ustaštvom, pa kaže otvoreno da su oni kao kosovci bili ustaše i sljedbenici ideja Ante Pavelića o nezavisnoj državi Hrvatskoj. I da, bilo je pojedinih junaštava. I da, ubijali su vas HDZ-ovci, što je ratni zločin koji treba procesuirati. I da, bili ste u BiH protiv dijeljenja Bosne i sukoba s muslimanima, mada mislim da je to bilo i zato jer ste bili za NDH granice Hrvatske, pa niste imali problema s Pavelićevim cvijećem. Tako da ta crna zastava, prvo bijelo polje za dom spremni i te crne uniforme, sve je to ustašluk. Osim toga, datumi vam neštimaju. HOS je već bio rasformiran, nije sudjelovao u toj operaciji, tako da čemu to paradiranje? Reakcija HOS-ovaca na odlazak Milanovića očekivana. Ako se neko srami ovoga HOS-a, crne uniforme ili šare uniforme, to nas nije briga. Slobodno more put priko granice i... Pa on se okrenuo i bacio nas u smeće davno. Slobodno možemo mi priko granice, kome se crno ne sviđa. A? Taj impuls za iseljavanjem neistomišljenika baš ne odumire. A i simpa mi ovaj sjedokosi HOS-ovac, ovaj Boro, gusta juha. Ne znam, valjda je to dobar prijevod Bore čorbe na hrvatski. Predsjednika moram pohvaliti, nekad zna biti na ispravnoj strani civilizacijskih vrednota. Pravi iskorak će biti kad se HOS-ovci povuku, ali doći ćemo i do toga. Što premijer kaže na sve? Dok se premijer ujutro igrao sa sinom, idilo je prekinuo poziv predsjednika Milanovića. Čime to nazivaju? Državnim protuudarom. Državnim protuudarom. Ne znam, nisam baš, imao sam dosta sastanaka, pa u biti cijelu tu priču znam samo iz naše jutrošnje rane konverzacije, jer me on nazvao jutro, dok sam ja sa sinom gledao kako on završava jedan Lego. Nisam znao što je tako dramatično u 8 sati. Onda sam shvatio da mi želi reći da su njegovi iz protokola ili ne znam iz sigurnosti vidjeli nekoga u majicama HOS-a. Nazvao se ministra Banožića, pitao o čemu se radi. On u tom trenutku toga uopće nije bio svjestan da se tako nešto događa. Da mi je znat koji je Lego slagao Plenković junior sa Plenkovićem seniorom. To sam ja, super momčilo. Ovo iza je krajina i ovo kani ostati krajina. Ako nije super momčilo, možda su u Žiniću slagali još jednu kuću. Ima čovjek malo. Plus super mi je što premijer kaže da Banožić nije uopće bio svjestan što se događa. To ti je ministar obrane koji nije svjestan što se događa oko njega.
Ali ima nešto još bolje što je Plenković izvalio. Plenković pa kontekst Milanovićeva protestnog odlaska s obljetnice vidi ovako. Uvijek u oči izbora HDZ-ovi oponenti nameću dvije iste teme. Sad se ista stvar događa pred lokalne izbore. Uvijek lijeve opcije nameću ili korupciju ili ideološku podjelu pred izbore. To je, kako bi čovjek rekao, već klasični scenarij. Da, to ne postoji. Ni ustaše, ni korupcija. Sve smo mi to umislili da se HDZ uroti sruši. Kao one antife preobučene u QAnonovce što su nasrnule na američki kongres prije 2 tjedna. Tako i lijevi aktivisti preobučeni u HOS-ovce provociraju ideološke podjele uoči izbora. Ali ne samo to, nego ljevica HDZ-ovcima podvaljuje po 2 kuće i stan u Zagrebu da ispadnu podle varalice što su uzeli kruha preko pogače. Lijevi aktivisti bez znanja HDZ-ovaca snimaju ih dok prijete i traže namještanje poslova od šefa komunalnog poduzeća. Samo kako bi se HDZ-u prilijepila etiketa korumpirane stranke. Opet urota, opet demontaža države. Nema ustaša, nema korupcije, nema loše obnove nakon rata. Sve to histerija i urota medija i opozicija. Sve ovdje divno i krasno i uvijek je bilo. Prosto se čovjek zapita... Zašto su neki ljudi ikad otišli odavdje i nikad se više nisu vratili? Mira Furlan, jedna od najvećih hrvatskih glumica, preminula je u Kaliforniji nakon zaraze virusom zapadnog Nila. Rođena u Zagrebu 1955. godine, bila je prvakinja HNK, da bi 1991. na početku Domovinskog rata doživjela nepravdu. Postala je politički nepodobna, dobila otkaz te ostala bez stana u rodnom gradu. Sa suprugom, beogradskim redateljem Goranom Gajićem, u ratnom vihoru, budućnost je potražila u Americi, gdje je ostvarila niz zapaženih uloga u filmovima i serijama. Mira Furlan bila je jedna od najblistavijih umjetnica na području bivše države. To je prije svega objektivna činjenica, kaže Rade Šerbedžija. Svećenica svoje umjetnosti, napisala je redateljica Snježana Banović. Predivna, nezaboravna, nesretna. Hrvatsko glumište izgubilo je odavno, 90-ih, velikim dijelom svojom krivicom i taj gubitak nikada nije pravo nadoknadilo. Što se to dogodilo 90-ih za one koji ne znaju? Ništa posebno. Zbog ljubavi je bila u Beogradu, protjerana iz svog Zagreba, dobila otkaz kao prvakinja HNK, ostala bez stana, loša Hrvatica. 91. gorko se zahvaljuje svima koji su sudjelovali u hajci. Ja ne znam drugačije misliti. Ne mogu u svojoj glavi pristati na rat kao jedino rješenje. Ne mogu se natjerati da mrzim. Ne mogu vjerovati da će oružje, ubijanje, osveta, mržnja, da će gomilanje zla bilo što ikada moći riješiti. No mrlja na Zagrebu i HNK ostaje. Kolege i redatelji su je se preko noći odrekli, piše novinar Boris Homovec, a ljubomorne, netalentirane kolegice jedva dočekale da je mogu zakucati na stup srama. Mnoge kažu, peče savjest što su tada šutjeli. Pišući ove riječi oproštaja, pun sam gorčine zbog svega što smo učinili Miri Furlan i njezinoj obitelji i stotinama i tisućama drugih obitelji. Adio, moja Mira. Otišla je, podsjetimo, u SAD, nastavila život i karijeru, vraćala se poslije 2000-ih da bi glumila na Brijunima, pa u riječkom HNK-u. U svoj zagrebački teatar nikad. Nije bila osvetoljubiva, samo istinoljubiva. Grozno je vidjeti kako HNK na svojim stranicama mrtav hlada napiše kako je Mira Furlan otišla iz Hrvatske početkom 90-ih zbog međunarodne karijere. Iako je na tu međunarodnu karijeru bila prisiljena baš zato što su je otjerali iz tog HNK jer su je oduzeli stan u Zagrebu. Ali dobro, ako intendantica HNK može otjerati opernog pjevača u smrt, kao da je problem lagati o boljoj prošlosti. Obično ide, tko laže te krade, ko krade taj ubija. No kad si već na ubijanju, laganje je najmanji problem. A lažu se ljudi dosta ovih dana oko toga što je bilo i kako je bilo tada. Čitav Zagreb i čitava Hrvatska. Teško da su tada imali onih 10 pravednika zbog kojih bi Bog poštedio Sodomu i Gomoru. Nije bilo ni 10 pravednika koji bi javno ustali tih dana u zaštitu Mire Furlan. Iskreno, svi pamtimo samo jednog. Viktora Ivančića i njegov tekst Lomača za protuhrvatski blud. Što osim sjajne apologije Mire Furlan od odvratnih tekstova u Globusu, valjda je jedan od najgenijalnijih naslova u povijesti hrvatskog novinarstva. I nedavno sam u jednom dokumentarcu vidio kratak isječak iz HTV-ovog dnevnika u ljeto 1991.
Prilog je potpisala današnja poznata PR-ovka Zinka Bardić. E, u tom prilogu donosi nam priču o snajperistima po Zagrebu. Vidimo gardiste kako upadaju u stanove, psihoza na maksimumu. Ozbiljno su ljudi vjerovali u ta sranja. I koliko je tada ludo hrabra bila Mira Furlan da zbog ljubave prema čovjeku kojem smo izbrojali krvna zrnca kao kriva, kao srpska, i ljubavi prema svojem umjetničkom pozivu, nastavi putovati na relaciji Zagreb-Beograd, ganjajući te naizgled dvije nebitne stvari. Ljubav i kazalište. Povijest koja se događala pred našim očima mjela je sve pred sobom. A ona je željela biti iznad nacionalizma, mržnje i ubijanja. Ne ukalupice u to. Nedopustivo nam je to tad bilo. Uništili smo joj život ovdje i zamelio je trag. I žena je otišla. Što je jedna zabranjena ljubav i stvar nebitna poput kazališne umjetnosti pred idejom slobodne, samostalne i suverene Hrvatske, prepune Puljašića, Žinića i Ustaša. Sjajno smo odabrali. Laku noć.